arheolog pretražuje zemljište i onda po nekim karakteristikama zemljišta znade gdje se moglo što događati, pa onda tu zakopa lopatom i pronađe neke tragove ljudskog života, pa tumači ljudski život iz toga. Tako mi etnolozi idemo među ljude i promatrajući ljude, njihov način života, njihovu kulturu, pokušavamo protumačiti čovjeka kakav on jest kao kulturno biće. I kad se bavite različitim kulturama, onda otkrivate da se ljudi ponašaju po nekakvim obrascima koji su utkani u tu njihovu kulturu, a ti se obrasci razlikuju od kulture do kulture. Oni su jako važni za razumijevanje kultura i što je još važnije, za razumijevanje ljudi u tim kulturama, zašto se netko baš tako ponaša. Dugo se govorilo da je slavenska religija bila vrlo jednostavna i da Slaveni nisu bili sposobni zamisliti nekakvu božansku obitelj, kao što su recimo imali Grci ili Rimljani. No danas znamo da je ovdje postojalo više bogova koji su bili međusobno i u rodbinskim odnosima. Prvi glavni bog je bio bog stvoritelj, koji je kod Slavena nestao i njegovo mjesto je zauzeo Perun, gromovnik. I on je imao jednu ženu, koja je znamo imala više imena. Jedno od imena je Mokoš. Perun je kao suparnika imao drugog boga, boga Velesa, zmiju ili zmaja, s kojim se borio za svoju ženu. Mokoš imali su sina. To je bio Jerila, koji je vjerojatno još u praslavensko vrijeme promijenio svoj oblik imena u Juraj, tako da ga imamo kod svih Slavena u tom obliku. Juraj je imao i sestru Maru, koja mu je bila blizanka. Po ovakvoj predodžbi svijeta, Perunu je mjesto gore, a Vele su dolje. Do nevolja u svijetu dolazi kada se onaj odozdo penje prema gore i zauzima mjesto koje mu ne pripada. Pokušava se popeti na vrh, pokušava oteti ono što pripada onomu gornjemu i onda dolazi do sukoba. Iz toga sukoba proizlazi sve što imamo na svijetu. Bez toga sukoba, bez krađe voda i opet natrag preotimanja voda, mi nemamo smjenu godišnjih doba. I kada bi Perunu uspjelo jedanput zauvijek ubiti Velesa, a ne može jer je on isto bog, kad bi ga dakle ubio jednom zauvijek, onda bi u tom trenutku stalo vrijeme. Ako bi se to dogodilo u proljeće, u najljepšem razdoblju godine, mi bismo mogli stalno uživati u cvijeću, ali nikada ne bi dozorilo žito, došlo bi do katastrofe. I upravo zahvaljujući njihovom sukobu, ljudi opstaju na tom svijetu. I zato nije Perun dobar, a Veles loš, premda Perun predstavlja red, a Veles nered. I on je taj koji unosi nered. Ali oba dva su potrebna da čovjek može opstati na svijetu. Mokoš se u baltoslavenskoj predaji prepoznaje kao sunce. Iako je sunce, onda je pola godine visoko gore kod svojeg muža. Drugu polovicu godine je dolje, nisko kod svojeg ljubavnika, negdje u podzemlju. Mokoš je u podjednakom odnosu i prema Perunu i prema Velesu. Imamo dojam da je ona zakonita supruga Perunova, ali i sezonska ljubavnica Velesova.
Što Veles čini? Veles će Perunu ukrasti ženu. Ukrašće ju tu gore i odvesti u podzemlje, gdje će ona boraviti sve dok ju Perun ponovno ne preotme i vrati gore. I ona jadna stalno putuje, od muža do ljubavnika i natrag. Mi možemo pratiti kako se sunce kreće i da ono pola godine raste, a onda pola godine pada. Pola sunčeve godine pripada Perunu. To je svjetla polovica godine, kada je sunce ljeti visoko, dan ljetnog solsticija. A druga, tamna polovica godine, kada je zima, pripada Velesu, dan zimskog solsticija. Posebno je zanimljiva priča o Jurju, kojeg su ukrali na Novu godinu, a ona je starim Hrvatima padala negdje početkom ožujka. Ukrali su ga Velesovi ljudi i on bude odveden od oca Peruna u onaj drugi svijet. I tamo će on odrastati, ne znajući tko mu je pravi otac. Kad odraste, a to je u božanskom svijetu za boga vegetacije jako kratko vrijeme, on će se htjeti oženiti i zatražit će za ženu sebi jednaku djevojku. Sinu vrhovnog boga jednog svijeta je ravnopravna jedinog čerka vrhovnog boga drugog svijeta. Dakle, on preko velike vode ide oženiti, a da to ne zna, svoju sestru Maru. Kad Juraj dolazi u Perunov svijet, on donosi vlagu iz vlažnog Velesovog svijeta, koja je u proljeće neophodna da bi vegetacija krenula. On je bog vegetacije. On omogućuje i travi da raste, i žitu da rodi, i stoci da se plodi. Dakle, bez njega nema života na svijetu. Doći će do incestne svadbe, koja je nužna, jer ta svadba ima za posljedicu rodnost i plodnost na cijelome svijetu. I ljudske svadbe upravljaju se onda prema toj svadbi. Na kraju će Jura i Mara umrijeti, da bi se mogli iduće nove godine ponovno roditi. Njihov život traje nepunu godinu i Jurjevu smrt možemo vjerojatno prepoznati u liku karnevala. Malo kasnije, usred korizme, umrijeće Mara, da bi se oboje ponovno rodili na Veliku noć ili Veliki dan. A Veliki dan je do dana današnjega kod većine pravoslavnih Slavena riječ koja označava Uskrs. I priča ide iznova iz godine u godinu. Obredi nisu ništa drugo nego ponavljanje činova koje su radili bogovi u vrijeme stvaranja. A mitove što ih imamo su ono što su bogovi objavili. I ako to znamo, onda sada mi možemo činiti ono što su činili bogovi s istim učinkom. Mi pritom hvalimo Boga, ali ne vraćamo. Mi ne činimo magiju. To je oponašanje onoga što su nas bogovi naučili ili što nas je Bog stvoritelj naučio da treba raditi. Svrha i cilj tih obreda je da se postigne normalno odvijanje godine, ono što se od godine očekuje. Dakle, da nakon zime krane proljeće, prokliju biljke, da propupaju stabla, da u ljetu sazriju plodovi, da ih se u jesen može ubrati i spremiti i da onda u zimi dođe snijeg, da to sve pokrije i da se možemo odmoriti, te opet može krenuti čitav taj proces ponovno. Priču o tome kako Perunovu ženu otima Veles pretvorili smo u jednu geometrijsku sliku. Možemo zamisliti jedan trokut s jednom duljom stranicom i dvije podjednako kratke stranice, pri čemu kratka stranica odgovara odnosu između jednog od bogova i velike boginje, a velika stranica odgovara odnosu između dva muška boga. Ako mi to sada oprezno zamislimo kao jedan pravi kut, jer ishodište je kvadrat. Ovo je bio pravi kut. Onda imamo ovdje zapravo hipotenuzu. Ako je vrijednost ove kraće stranice 1, onda je vrijednost hipotenuze, ako se još sjećate, drugi korijen iz 2. A
kada ste negdje na nekom terenu i gledate sunce, onda ćete na nebeskom svodu vidjeti za ljetni solsticij sunce visoko gore, a za ljetni ekvinoci, odnosno jesenski ekvinoci, već niže dolje. I taj kut iznosi 22,5 stupnja. Ili 22 stupnja i 30 minuta. Takav trokut je dakako zamišljen u priči, ali bilo je iznenađenje kad smo vidjeli da se taj trokut može pronaći i na terenu, na zemljištu, tamo gdje imamo tri točke, gdje barem za dvije možemo pretpostaviti da su bile povezane s nekim praslavenskim svetim mjestom, to su recimo nekakav vrh koji se može zvati Perun, ili nekakva točka koja je povezana s nekakvom ženskom sveticom, a krajnje je zdenac s vodom koja stalno izvire. Onda možemo pretpostaviti, ako nađemo i treću točku i te odnose, taj kut i odnos, drugi korijen iz 2:1, možemo pretpostaviti da imamo pred sobom tri točke iz praslavenskog, poganskog vremena. Ove trokute nisam ja otkrio. Zaslužen za njih je slovenski arheolog Andrej Pleterski, koji je kod mene slušao predavanje iz mitologije. To se mogu pohvaliti. I on je prvi uočio na terenu da se može ono što sam na njemu pričao na predavanjima, da se može otkriti na terenu. I on je to objavio u dva članka potkraj 80. godina prošlog stoljeća. A malo nakon toga ja sam potaknut tim njegovim otkrićima, pronašao takav trokut kod Ivanca. Osim kod Ivanca, takvih trokuta ima po cijeloj Hrvatskoj. Imamo Paški zaljev, s jedne strane imamo crkvicu Svetog Vida, na najvišoj točki na čitavom otoku. S druge strane, danas su ruševine crkve Svetog Jurija i u dnu zaljeva stari grad Pag, od kojeg je ostao samo samostan s crkvom Svete Marije.